Neki zločini ne smiju ostati u ladici. On je prototip savršenog kriminalca. Svako ko može za pare da ubije čoveka je zver. Neki tragovi ne mogu biti izbrisani. U zraku je lebdila smrt. Ovo je vjerojatno jedna od najvećih kulturnih pljački u Hrvatskoj. Nacionalna sveučilišna biblioteka će odletiti u zrak kada ja dadem nalog. Istina uvijek pronađe put. Ja sad tvrdim da se radi o najjačoj zločinačkoj organizaciji. Kriminalna skupina Zijada Turkovća se bavila svim kriminalnim aktivnostima koje možete zamisliti. Pa gdje je taj novac? Gdje je ta droga? Ta banda kriminalna u sudstvu i tužiteljstvu. Dosje Jarak od 23. listopada ekskluzivno na Voyo.